Monsieur, madame, pardon, Maletić, pour une minute. Zahvaljujem. Slobodno tržišno natjecanje jedan je od glavnih pokretača rasta razvoja i inovativnosti u Europskoj uniji. Međutim, različita zakonodavstva i prakse država članica dovode do fragmentacije jedinstvenog tržišta, često do narušavanja tržišnog natjecanja i pojave monopola. Monopoli svake godine nanesu gubitka u iznosu od 180 do 320 milijardi eura, što je 3% BDP-a Europske unije. Moramo se zapitati, je li politika tržišnog natjecanja dovoljno jaka da pomogne malim i srednjim poduzetnicima i omogući im pošteno natjecanje? Neke od razlika u cijenama proizvoda i usluga proizlaze iz različitog pristupa država članica prilikom davanja subvencija i poreznih olakšica. Potrebno je promijeniti i modernizirati način davanja državnih pomoći kako one ne bi bile prepreka, već poticaj poštenom tržišnom natjecanju. Hvala. La parole est à madame Tomašić. Hvala lijepa. Podržala sam ovo izvješće kolege Messerschmitta jer dijelim njegovo mišljenje kako je jače promicanje tržišnog natjecanja nužan preduvjet za rast, povećanje zaposlenosti, ulaganja i globalnu konkurentnost europskog gospodarstva. U skladu s tim želim